Pred nama su i praznici, bajramski praznici, prilika da svim vjernicima islamske vjeroispovijesti čestitamo naredne praznike, ali i da pozovemo sve na dodatni oprez. Svi znamo i svi smo naučili lekcije širenja virusa, distanca, naravno u zatvorenim prostorima još uvijek maska, redovno održavanje higijene, pranje ruku i svakako jedna molba za sve one koji će slaviti predstojeći praznik da to učine u okviru svoje obitelji, da ne bi pogoršali ovu epidemiološku situaciju koja je sada stabilna, sada zadovoljavajuća. Međutim, ljeto je pred nama i svakako je važno da takva situacija ostaje, da ne dođemo u ponovne restriktivne mjere, što niko od nas sigurno ne bi želio.